Poštovani gledatelji, dobra večer. U današnjoj emisiji pogledajte. Pokrenuta nova ministarska inicijativa za brže približavanje Bosne i Hercegovine Europskoj uniji. Kakve su reakcije, javljaju naše dopisnice iz Brisela i Sarajeva. Osjetili smo hercegovačko posušje. Koje su razvojne perspektive grada s najmlađim stanovništvom u BiH? Najkraća veza sjevera i juga Europe prolazit će kroz Bosansku Posavinu. U Odžaku smo posjetili gradilište te iznimno važne autoceste. Sredinom studenoga 1991. godine u Grudama je osnovana Hrvatska zajednica Herceg Bosna. Pogledajte povijesnu raskladnicu. Njemački i britanski ministri vanjskih poslova Frank-Walter Steinmeier i Philip Hammond zajednički su pokrenuli inicijativu za brže približavanje Bosne i Hercegovine Europskoj uniji. Pozvali su političare da pokrenu nužne reforme čim se sastavi nova vlast, a pozitivan odgovor iz Sarajeva zasigurno će biti jedan od uvjeta za aktiviranje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Bosna i Hercegovina posljednjih se dana češće spominje i u Europskom parlamentu, najviše na sastanku radne skupine za Zapadni Balkan. Iz Brisela, Jasna Paro. Europski parlament nije posebno reagirao na zajedničku inicijativu njemačkog i britanskog ministra vanjskih poslova da Bosna i Hercegovina bude u Europskoj uniji do 2025. Ali oni koji se bave Bosnom i Hercegovinom to su vrlo pozorno pratili, jer bi ta inicijativa mogla biti prekretnica, tvrdi Eduard Kukan. To je važna inicijativa i bosansko-hercegovački političari trebali bi je shvatiti ozbiljno, jer postoje novi elementi kojih prije nije bilo. Oba ministra traže da političari prihvaćanje obveza potvrde pisanim dokumentom koji bi postao obvezujući i na taj bi se način osiguralo funkcioniranje svih institucija u državi, tako da BiH može ići prema Europskoj uniji. Naravno, treba ispuniti sve kriterije, od kopenhaških do ekonomskog rasta. Ali ako se to provede ozbiljno, ministri će tražiti od Europske unije da se zemlji osigura sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. I ako se situacija bude razvijala pozitivno, status kandidata. I zastupnica Dubravka Šuica, članica radne skupine za Zapadni Balkan, na njemačko-britansku inicijativu gleda s optimizmom i kao priliku da se Bosna i Hercegovina pomakne s mrtve točke. Ja mislim da je dovoljno svijesti. Sada je dovoljno vremena prošlo da su sazrela stajališta bosansko-hercegovačkih lidera koji su osvježeni nakon ovih izbora evropskih i uz našu pomoć, uz pomoć Hrvatske kao članice Europske unije i nas koji smo sada stjecamo konc na tim pozicijama, mislim da Bosna i Hercegovina može napraviti iskorak. Prije svega, vidite u ovom pismu i obećanje da će doći do što brže prihvaćanja, odnosno ratifikacije sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, a on će biti osnova za daljni europski put Bosne i Hercegovine. Kukan smatra da je najvažnije što prije oformiti vladu, iako ne očekuje da će to biti prije veljače 2015. Moramo vidjeti da se na bosansko-hercegovačkoj političkoj sceni nešto mijenja, da se stvaraju institucije države i sustava, vlade te ostale institucije i da tu nema zastoja i gubljenja vremena. Što prije to bolje. Krenimo na posao. To se očekuje od političara. Kukan je istaknuo da će Europski parlament pomoći maksimalno, a slično najavljuje i Dubravka Šuljica. Sam uvjerena da hrvatski političari mogu puno učiniti i ne vidim puno razlika među nama. Vidim da smo u tome jedinstveni i to je vrlo važno, da se hrvatski političari ne razlikuju kao što je to u nekim trenucima naše nedavne povijesti bilo. Posljednje izvješće Europske komisije o Bosni i Hercegovini bilo je porazno. Pozitivni tonovi koji dolaze od dvije jake zemlje trebali bi Bosnu i Hercegovinu motivirati za reforme. Novi plan Njemačke i Velike Britanije izazvao je različite reakcije u Bosni i Hercegovini, od pozitivnih do veoma skeptičnih. No potpuno je sigurno da je njegova objava dovela do potresa na tamošnjoj političkoj sceni. Iz Sarajeva, Špela Cvitković-Iličić.
Njemačko-britanski plan prema kojem bi novo izabrane vlasti u Bosni i Hercegovini i pisanim putem preuzele obvezu da će provesti gospodarske, socijalne i pravne reforme, nije ispravan put, smatraju neki analitičari. Da Evropska unija prestane i njen izvršni dio, dakle njena komisija i njeni komesari, prestanu sa praksom pozivanja na sastanke koje organizuje Evropska unija o pitanjima ostvarivanja uslova za integraciju, da prestane pozivati političke lidere, odnosno stranačke lidere. S njim se slaže Jakob Finci, koji je dobio spor protiv Bosne i Hercegovine prema presudi Suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci. Malo je čudno što se Evropa ponovo obraća političkim liderima, a ne institucijama sistema. Nisu se obratili ni predsjedništvu, ni vijeću ministara, ni parlamentu Bosne i Hercegovine, nego traže potpisane izjave političara u našoj zemlji. Kao nagrada za potpisivanje, odmah bi na snagu stupio sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Bosansko-hercegovački političari očitovali su se o novoj diplomatskoj inicijativi Berlina i Londona. I ne samo to, neki su otišli korak dalje. Pod krinkom brže provedbe reformi potrebnih za ulazak BiH u europsku obitelj, 5 stranaka potpisalo je sporazum o načelima suradnje na državnoj razini. I to stranka Demokratske akcije BiH, Demokratska fronta Željka Komšića, te 3 oporbene stranke iz Republike Srpske okupljene oko koalicije Savez za promjene. I odmah smo se složili da bi trebalo preći iz faze politike konflikta u fazu politike međusobnih interesa i dogovaranja. Mislimo da će ovo biti dobro dočekano i pozdravljeno prije svega od međunarodne zajednice, da ne ispadne da stranci ovdje imaju veći interes od nas samih kada je riječ o napretku Bosne i Hercegovine kao euroatlantskim integracijama. 8 godina nakon početka jednog reformskog zastoja u Bosni i Hercegovini bilo je krajnje vrijeme za jednu promjenu odnosa koja je sadržana na ovome papiru koji smo i upravo sad potpisali. Potpisana načela odnose se, među ostalim, na utvrđivanje mehanizama koordinacije za brži put prema euroatlantskim integracijama na entitetskoj i državnoj razini, te u knjižbu vojne imovine. Ljudi hoće rješenja i ja to ne bi vezivao ni sa većinama u entitetima, ni bilo kakvom drugom matematičkom kombinacijom. Čavić možda ne bi, ali narod koji je na općim izborima glasovao za HDZ, BiH i SNSD vezao je to s matematičkom većinom. Iako legitiman, dogovor o suradnji koji su postigli čelnici stranaka okupljenih oko SDA nosi i negativne poruke. Mogu vam reći da ovaj sastav ima već sada većinu, dakle minimalno 22. Sumnju u dobre namjere pobuđuje činjenica da o sastanku HDZ, BiH nije bio obaviješten. Ali i njemu je upućen poziv da se priključi novome bloku. Mi se nadamo da će legitimni predstavnik hrvatskog naroda iskoristiti ovu ponudu, jer ne vidim ni jedan razlog. Dakle, apsolutno nema ograničenja u ispunjavanju svih uslova, ne vidim zašto bi HDZ to odbio. HDZ BiH poručuje pak da je sve pomalo brzopleto, te kako je trebalo pričekati da se formira vlast u Republici Srpskoj. Iako postignut pod krinkom preuzimanja odgovornosti za napredak BiH na putu prema Uniji, ovotjedni dogovor 5 stranaka izgleda kao potpuno nerazumijevanje Bosne i Hercegovine. Ako se vlast doista sastavi bez izbornih pobjednika, to će dovesti do potpunog zastoja u napredovanju te zemlje prema Uniji. Položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini bio je jedna od vanjskopolitičkih tema o kojima je, predstavljajući svoj izborni program pod naslovom Za bolju Hrvatsku, na skupu u Zagrebu govorila predsjednička kandidatkinja HDZ-a i koalicijskih stranaka Kolinda Grabar-Kitarović. Rekla je kako bi Hrvatska trebala pomoći međunarodnoj zajednici u nastojanjima da zemlje jugoistočne Europe koje nisu članice euroatlantskih integracija što prije dosegnu potrebne standarde za nastavak europskog puta. Jedan od najvažnijih vanjsko-političkih strateških ciljeva jest i položaj i zaštita hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Bosnu i Hercegovinu vidim kao državu 3 jednakopravna konstitutivna naroda.
Bošnjaka, Srba i Hrvata te ostalih nacionalnih manjina. Jedino tako Hrvati u Bosni i Hercegovini mogu i bit će ravnopravni. Naša je ustavna obveza štititi ih kao i sve Hrvate u iseljeništvu. Dan prije zakonskog roka Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine objavilo je konačne rezultate općih izbora održanih još 12. listopada. Time službeno počinju teći rokovi za uspostavu vlasti na svim razinama. Za konstituiranje županijskih skupština rok je 10 dana, za uspostavu Narodne skupštine Republike Srpske 15 dana, za zastupnički dom parlamenta Federacije BiH 20 dana, te 30 dana za uspostavu zastupničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Konstituirajuća sjednica novoga predsjedništva BiH najavljena je za ponedjeljak 17. studenoga. Knjiga iz forenzične genetike Forensic DNA Applications predstavljena je u Sarajevu. Voditelj projekta je hrvatski znanstvenik Dragan Primorac, a dva važna poglavlja u knjizi potpisuje i Damir Marjanović, šef laboratorija za forenzičnu genetiku Instituta za genetičko inženjerstvo i biotehnologiju u Sarajevu. Na novoj knjizi je radilo preko 50 znanstvenika širom svijeta, 50 priznatih znanstvenika iz oblasti forenzične genetike i odlučili smo da tu zanimljivu oblast malo obradimo sa više aspekata i da otprilike damo jednu knjigu koja će se moći koristiti širom svijeta. Ova knjiga u sebi ima i budućnost forenzičke genetike. Ne samo kako ćete na osnovu genetskog zapisa doći do počinitelja kaznenog djela, nego kako ćete iz biološkog traga opisati kako izgleda počinitelj kaznenog djela. Čitlučki ogranak Matice Hrvatske jedan je od najaktivnijih u Bosni i Hercegovini, a poznat je po bogatoj izdavačkoj djelatnosti. U svojim izdanjima, ali i na književnim i pjesničkim večerima, nastoji afirmirati autore iz Hercegovine. Jedan od njih je širokobriješki novinar i pisac Frano Vukoje. Predstavljene su dvije njegove knjige, Lopta je okrugla, o šaljivoj strani sporta, te roman Jesenje lišće, o životu u Hercegovini 70. godina prošloga stoljeća. Ova je knjiga pisana osebujnim jezikom uz obilje arhaičnih riječi koje su se u tamošnjem govoru zadržale sve do danas. U Mostaru su predstavljene tri knjige širokobriješkog Franjevca Vendalina Karadžića, Kronova galija, Sičušnica i U suzvučju postojanja. Sva tri dijela prožima fratrova opčinjenost s vremenom, ali i njemu svojstvena pjesnička mističnost te naslonjenost na mitološke povjesnice. Naslovi pojedinih poglavlja iz tih knjiga jednostavno mame čitatelja da uđe u svijet Vendelinova stvaranja. Predstavljene su i grafike koje ih ukrašavaju. Autorice su mlade akademske slikarice Kristina Čavar i Antonija Gudelj. O knjigama su govorili Zdravko Kordić i Dragan Marjanović. U povodu mjeseca knjige Gradska knjižnica i udruga Vrisak predstavili su širokobriješko nakladništvo od 1990. do 2014. godine. Predstavljeni su knjige, časopisi ili novine koji su u tom razdoblju tiskani u Širokom Brijegu i čiji je doprinos kulturnom i duhovnom životu glavnog grada Zapadno-Hercegovačke županije nemjerljiv. U Gradskoj knjižnici izloženo je više od 300 naslova. Ostajemo još malo u Hercegovini. Posušje je prema dobi stanovništva najmlađi grad u Bosni i Hercegovini. Kakve su mu razvojne perspektive, posebno gospodarske? Pitanje je na koje je odgovor potražio naš dopisnik Miljenko Karačić. Prema posljednjem popisu stanovništva u općini Posušje živi oko 20.000 stanovnika. Dobna struktura pokazuje da je to najmlađa općina u BiH. Mi i sad imamo do 14 godina 21% stanovništva. To nam na neki način daje nadu evo, i u budućnosti da će naš narod, bez obzira na ova određeni dio ljudi koji se iseli, da će ostajati ovdje raditi u sve ostale osobine koje mi imamo. Znači tu jedna upornost, radišnost, snalažljivost. I bez obzira na neke druge ove negativne okolnosti, da to nam daje određenu perspektivu i nadu. Svoju perspektivu Posušje vidi i u razvoju industrije naslonjene na bogata nalazišta kvalitetnog kamena. Tvrtka Lager, jedna od najuspješnijih u mjestu, u svoju djelatnost, proizvodnju i distribuciju rudarske opreme odlučila je uložiti 5 milijuna eura. Radimo dakle na ishodovanju dozvola za rudnik Bosiljna, koji je, ajmo reći, glavni izvor sirovine.
Rudnik se prostire na 70 hektara površine i planirana proizvodnja negdje bi bila oko 50.000 tona na godišnjoj razini. Istraživanja su dala odlične rezultate. U sirovini je 90% kalcijeva karbonata, a kalcitna punila primjenjuju se u industriji plastike, lijekova, papira te u farmakologiji. Nova proizvodnja donijet će i nova radna mjesta. U sjevernom dijelu općine Posušje perspektivu vide i u razvoju turizma. Pogotovo na našim brdskim planinskim područjima, sjeverno na području Parka prirode Blidinje. Okretanje proizvodnji najbolji je put prema uspjehu i u Posušju. Dobar primjer je i ova farma. Farma je izgrađena u tijeku 2012. godine, gdje su životinje došle krajem 2012. godine iz Republike Češke, iz Republike Njemačke. Uvezano je oko prilike oko 150 visokosteonih junica. Danas, nakon dakle, dvije pune godine, imamo na farmi ukupno 300 grla, što krava, što junica iz našeg vlastitog podmlatka. Farma je moderna, obiluje mnogim tehnološkim, kako bih rekao, čudima, počevši od respondera koje nose svaka životinja do automatske ishrane, do izmuzišta gdje se prati svaka životinja, svaka količina, svaka litra mlijeka. Svaka krava dnevno daje u prosjeku 22 litre mlijeka koje je ekstra kvalitete. Sve se plasira u jednu bihaćku mljekaru. Mlijeko ovih proizvođača kakvoćom apsolutno zadovoljava stroge kriterije za plasman na tržište Europske unije, ali... Tu sad postoje neki problemi, ajmo reći, gdje država mora ispuniti svoje obaveze, a mi kao farmeri, točnije naša farma, još čini mi se dvije ili tri farme iz federacije, već ispunjavaju te sve uslove koje zahtijeva Europska unija. Važno je dodati da farma u Osoju hranu osigurava s vlastitih poljoprivrednih površina u Osoju i Livnu, zapošljava 10 ljudi i primjere koji bi trebala slijediti i druga mala gospodarstva, ne samo u Posušju. Iako je Bosanska Posavina pogodna za ruralni razvoj i kontinentalni turizam, mladi je već desetljećima napuštaju. Čak i područje općine Odžak, koje ne bez razloga nazivaju Mala Švicarska. Je li možda došlo vrijeme za povratak? Nada se budi zbog kapitalne investicije Bosansko-Hercegovačke države. Autocesta prema jugu i sjeveru Europe približava se tom kraju. Iz Odžaka nam se javio kolega Silvio Stilinović. Nekada pitome ravnice između Save i najnižeg toka rijeke Bosne, kod Odžaka, danas su jedno od najvećih gradilišta u Bosni i Hercegovini. Autocesta se nezadrživo približava sjeverne granice, prirodnoj granici rijeci Savi. Autocesta od Odžaka do juga Bosne i Hercegovine dio je paneuropskog koridora 5C i postaće najkraća veza sjevera i juga Europe. Živost na gradilištu autoceste kod Odžaka budi živosti u ljudima. Mnogi smatraju kako će se na ovaj prostor Bosanske Posavine početi vraćati ljudi. Ovo je bilo područje koje je privredno nekako bilo za aleđu svih ovih događanja. Sa prolaskom koridora 5C mi dobijamo značajno na cijeni, prije svega zato što će zračnom linijom nekih 12 km biti prvi autoput, dakle, koji povezuje Beograd i Zagreba, a to znači da imamo izlaz u Europu. Samim tim, ova lokacija dobija jednu fantastičnu cijenu u smislu budućih ulaganja i razvoja privrede ovoga kraja. Petar Gudelj vratio se iz Njemačke i otvorio prvi privatni dom za starije osobe u Bosni i Hercegovini. Premda u godinama smatra da put spaja ljude, pa će to činiti i ova autocesta. Približavam se Hrvatskom i ovome putu za Europu, gdje bi svi ovi puno lakše navraća lude i tako je. Možda mladi ne bi ni odlazili onda? Pa možda mladi ne bi ni odlazili, ako bi se tu kakva industrija. A mogu biti mogućnosti za poticaj taj. Posebna je priča Novi most, koji će biti nastavak autoceste i skok iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku. Mnogi misle da je to skok u Europu i obitelj Jelač vratila se na svoju djedovinu. Žele razviti ekoturizam. Jedva čekaju završetak ovoga kapitalnog objekta. Ovo je naša domovina. Mi se vraćamo kući. Trebali bi svi da se vrate posle nekog vremena. Ova cesta budi nadu, jel? Naravno. U svakom pogledu.
Mi smo se vratili i ne znajući za ovaj put. Znači, naša ideja bila da se vratimo. Bosanska Posavina je poznata kao lovno i ribolovno područje. Ovdje dolazi puno ljudi. Ovaj nesretni rat je prekinuo tu tradiciju, ali ja vjerujem da ćemo u ovom narednom periodu i u tom pravcu ići. A evo, ako dobijamo i novu saobraćajnicu, taj tranzitni turizam će imati svoga smisla. Uz autocestu i most gradi se i najveći cestovni granični prijelaz u Bosni i Hercegovini. Već sada prijelaz nazivaju Vrata Bosna. Blaž Kovačević godinama radi na povezivanju dviju obala rijeke Save. Kaže, ovo mu je ispunjenje snova. Danas priželjkujemo ulazak u Europu i ovaj granični prijelaz će biti od najveći na koridoru 5C. Za neke to ulaz u Bosnu i Hercegovinu, Vrata Bosne i Hercegovine. Međutim, isto tako za neke druge su vrata Europe. Ja bih volio, znači, da oni koji žele u Europu, da mogu da odu, a naši ljudi koji su otišli prije 30-40 godina da se vrate ovdje, da ovdje žive i da za sobom dovedu svoje prijatelje, poznanike, investitore, ulagače i da od ovog kraja napravimo barem sličan kraj u kakvom su oni živjeli. Život u uspavanoj Bosanskoj Posavini dobiva novi smisao i budi nadu. Nerijetko stanovnici dolaze pratiti tijek gradnje ove iznimno važne autoceste i nadaju se kako će i most, kao njezin dio, spojiti Hrvatsku i Bosansko-Hercegovačku obalu Save te napokon donijeti napredak u ovaj dio napačene Bosanske Posavine. Slijedi naša stalna rubrika Povijesna razglednica, u kojoj kolega Vladimir Bernardić podsjeća na događaje ili osobe važne za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Tema današnje razglednice je Hrvatska zajednica Herceg-Bosna. Reagirajući na srpsku agresiju Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, hrvatsko političko vodstvo 18. studenoga 1991. u Grudama je utemeljilo Hrvatsku zajednicu Herceg-Bosna. Bila je to politička, kulturna, gospodarska i područna cjelina Hrvata u Bosni i Hercegovini sa sjedištem u Mostaru. Nedugo prije toga osnovana je Hrvatska zajednica Bosanska Posavina, koje su činile općine Bosanski Brod, Modrića, Bosanski Šamac, Brčko, Odžak, Orašje, Derventa i Gradačac i čije sjedište bilo u Brodu. Istoga dana u Grudama su se sastale Hercegovačka i Travnička regionalna zajednica te donijele zaključke da u slučaju raspada Bosne i Hercegovine hrvatski narod mora povesti odlučnu politiku koja treba dovesti do zajedničke hrvatske države. Logičan slijed bilo je osnivanje Hrvatske zajednice Herceg Bosne u kojoj je ušlo 30 općina. Jajce, Kreševo, Busovača, Vites, Novi Travnik, Travnik, Iseljak, Vojnica, Dobretić i Kakanj, Vareš, Kotor Varoš, Tomislavgrad, Livno, Kuprez, Bugojno, Gornji Vakuf, Prozor, Konjic, Jablanica, Posušje, Mostar, Široki Brijeg, Grude, Ljubuški, Čitluk, Čapljina, Neum, Stolac i Ravno. U siječnju 1992. osnovane su Hrvatske zajednice i u preostalom dijelu Bosne i Hercegovine gdje su živjeli Hrvati. Hrvatska zajednica Usora i Hrvatska zajednica Srednja Bosna. Sljedeći Oberstoltenbergov mirovni plan, zajednica se u kolovozu 1993. preoblikovala u Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu i bila je Hrvatska upravna jedinica u sklopu Republike Bosne i Hercegovine. U ratu u BiH Hrvati su se, zahvaljujući samoorganiziranju putem Hrvatske zajednice, a poslije Hrvatske Republike Herceg-Bosne i njezinih oružanih snaga, Hrvatskog vijeća obrane, izborili za opstanak u Bosni i Hercegovini. Ta njihova organizacija bila je temeljena na nastojanju da se održe kao konstitutivan i suveren narod u toj zemlji. Hrvatska Republika Herceg-Bosna bila je uz Hrvatsku i Republiku BiH supotpisnica Vašingtonskog sporazuma, kojim je dogovoreno stvaranje Federacije BiH kao zajednice hrvatskoga i bošnjačkog naroda s ciljem kasnijeg federaliziranja cijele države. Činjenično je nastavila postojati i nakon donošenja Ustava Federacije BiH u ožujku 1994. sve do samoukinuća 14. kolovoza 1996. kada su sve ovlasti vlade Herceg-Bosne prenesene na vladu Federacije BiH. Bilo je to, poštovani gledatelji, sve za danas. Repriza emisije je subotom ujutro na 4. programu, a možete je pogledati i na internetskoj stranici Hrvatske televizije u rubrici Televizija na zahtjev. Pišite nam i dalje. Želimo vam ugodan nastavak večeri.